Ja imam prawa, ty masz prawa, sve imamo prawa. Viki živi s mamom i djedom, velikom sestrom Suzi i malim bratom Bobijem, ali njezin najbolji prijatelj je njihov ljubimac Zuko. Viki se voli igrati sa Zukom. Možeš li se gibati ko Zuko? Gibaj se kako god možeš. Rukom, nožnim prstima, očima, nosom ili repom. Viki jako voli priče. Volimo priče, volimo priče, volimo priče. Voliš li ti priče? Ovo je priča o meni i Zuki i našem prijatelju Leniju. Ova priča se zove Svi imamo prava. Prava nam trebaju kako bismo živjeli sigurno i sretno. Prava nam trebaju kako bismo živjeli sigurno i sretno. Svaka osoba na svijetu ima prava, a djeca imaju posebna prava. Mi smo djeca, mi smo posebni. Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Ovo je priča o posebnim pravima koja imaju djeca. Svi trebaju znati prava djece. Idemo saznati više. Pročitajmo priču. Priča je o tome kako ja, Zuko i naš prijatelj Leni objašnjavamo prava djece. Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Hej, zovem se Leni. Ja sam Vikin prijatelj. Krenimo u pustolovinu. Pronađi boje koje govore o pravima djece. Našla sam boje na zastavi. Svaka boja pokazuje različita prava koja djeca imaju. Zavrtimo boje poput vrtuljka i vidimo gdje će stati. Zvrti boje u krug u krug. Leni, reci stop. Stop. Stalo je na zelenome. Mi postajemo zeleni jer imamo ovo pravo. To škaklja. Zelena sličica znači da djeca imaju pravo na ime. Ja se zovem Leni. Kako se ti zoveš? Viki, kako se ti zoveš? Zuka! A kako se ti zoveš? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Super, nađimo još boja koje objašnjavaju prava djece. Našla sam boje na stablu. Vrti boje u krug u krug. Zuko, reci stop. O, postajemo ružičasti. To škaklja. Koje je ovo pravo? Imamo pravo na pomoć kad smo bolesni, čistu vodu za piće i pranje, na zdravu hranu, na sigurno mjesto za život. Koje je tvoje omiljeno jelo? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Super, nađemo još boje koje objašnjavaju prava djece. Našla sam boje na kamenu. Zvrti boje u krug u krug. Reci stop. Stop! Stop! Pazi, Viki! Hvala, Leni, zaštitio si nas!
mi postajemo svjetlo plavi. O, to škaklja. Koje je ovo pravo? Sva djeca imaju pravo biti sigurna. Nitko nas ne bi smio povrijediti. Odrasli nas trebaju zaštititi. Što se dogodi ako nas netko povrijedi? Trebamo to reći odraslima koji su nam dragi i kojima vjerujemo. Ja bih rekla mami ili djedu ili teti Zini. A kome biste vi rekli? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Super! Nađemo još boja koje objašnjavaju prava djece. Našla sam boje na oblaku! Zavrti boje u krugu, krugu. Leni, reci stop! Stop! O, pa mi postajemo tamno plavi. To škaklja. Koje je ovo pravo? Imamo pravo reći što mislimo, ali ne na nepristojan način. Ili tako da druge povrijedimo. O, boje se opet vrte. Postajemo prednje plavi. To škaklja. Koje je ovo pravo? Odrasli nas trebaju saslušati i ozbiljno nas shvatiti. Imaš li ti koju ideju za podijeliti? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Super, nađemo još boja koje objašnjavaju prava djece. Našla sam boje na lopti. Zvrti boje u krug, u krug. Zuko, reci stop. Stop! O, postajemo svjetlo ljubičasti. To škaklja. Koje je ovo pravo? Imamo pravo na igru, na odmor, na stvaranje glazbe i slika. Koja je tvoja omiljena boja, igra, pjesma ili slika? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Super, nađemo još boja koje objašnjavaju prava djece. Našla sam boje na cvijetu. Zavrti boje u krugu, u krug. Viki, reci stop. Stop. O, postajemo tamno ljubičasti. To škaklja. Koje je ovo pravo? Imamo pravo na to da se o nama brinu odrasli koji nas vole i štite. To mogu biti naša mama, tata ili drugi odrasli. O, boje se vrte. Postajemo opet plavi. To škaklja. Koje je ovo pravo? Odrasli bi nam trebali pomoći oko svih naših prava. Kako rastemo, odrasli bi nas trebali podržati u tome da sve više toga radimo sami. Prisjetimo se prava o kojima smo do sada govorili. Već smo istražili neka naša prava. Možete nastaviti učiti o drugim pravima. Ja imam prava. Ti imaš prava, svi imamo prava. Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Ta su prava
naša, zato što smo mi djeca. Nitko nam ta prava ne može oduzeti ili nam ih odbiti dati. No često ćemo trebati odrasle da nam pomognu da prava ostvarimo i da ih koristimo. Ne razumijem. Možeš li to objasniti, Leni? Primjerice, ako smo bolesni, imamo pravo da se o nama brinu i trebamo odrasle da nas odvedu liječnicima. Imamo pravo na hranu, ali trebamo odrasle da nam pripreme hranu. Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Sva ova prava su jako važna. Drago mi je da ih imam. Da, ali nemaš ih samo ti. Sva djeca na svijetu imaju prava. Našla sam boju na tvojim kolicima. Zvrti bojo u krug u krug. Leni, reci stop. Stop. Postajemo naranđasti. To škaklja. Koje je ovo pravo? Sva djeca imaju sva ova prava. Nije važno jeste li djevojčice ili dječaci, jeste li veliki ili mali. Nije važno gdje živite ili kako izgledate. Nije važno jeste li bogati ili siromašni. Boje se opet vrte. Postajemo tamnocrveni. To škaklja. Koje je ovo pravo? Svi smo djeca i svi smo posebni. Možemo se kretati u kolicima ili hodati. Možemo govoriti pomoću ruku ili usta. Svi imamo prava. Na koji način sličiš svojim prijateljima? Kako se razlikuješ? Ja imam prava, ti imaš prava, svi imamo prava. Leni, rekao si da sva djeca imaju prava, ali da često trebamo pomoć kako bismo ih ostvarili i koristili. Što to znači? Trebamo pomoći jedni drugima oko prava najviše što možemo. Razmisli o ovome. Imaš pravo na zdravu hranu, isto kao i velika seka suzi. Ako ti uzmeš svu hranu, što je sa suzinim pravom? Što još mogu učiniti da pomognem drugima oko prava? Imaš pravo reći svoje mišljenje, ali imaju i drugi. Moramo saslušati i druge. Zato što je to pravedno. Tako je. Isto tako, važno je da odrasli brinu o nama, da nas čuju i da nas ozbiljno shvate. Odrasli bi prema svima trebali biti pravedni i misliti što je najbolje za nas djecu. Zato baš svi moraju znati prava djece. I odrasli i djeca. Okej. Našla sam boje na suncu. Zvrti boje u krug, u krug. Ovaj put ti reci stop. Postajemo smeđi. To škaklja. Koje je ovo pravo? Svi moraju znati prava djece. Kome ti možeš reći za dječja prava? Tako sam sretna što smo učili o pravima djece. Hvala Leni što si nam pomogao. Otpjevajmo zajedno našu pjesmu i idemo kući. Ja imam prava, ti imaš prava.